Drage žene, kako to lijepo zvuči. Sretan vam vaš dan. Ovo je neformalni dio videa. Nadam se i želim vam duboko iznutra svima vama da u stvari trebao bi ovaj dan biti malo češće, jer smatram da se za nekoga ko stvara novi život, smatram da za nekoga koji je odgovoran za našu budućnost u smislu pravog usmjerenja iznutra, u smislu ljubavi, u smislu onoga što nam je dan u obliku naše djece, da taj dan mora biti svaki dan. Ali u svakom slučaju, ovo je samo kratki uvod. Moram vas razočarati, ovo cvijeće nije za vas. Ovo je za moju ženu. A za vas ostale, prebacit ćemo se u malo ljepši prostor danas. Je danas ipak poseban dan i danas ću vam pokušati objasniti kako to iz moje perspektive izgleda savršena žena iznutra. Dakle, na razini onoga što nažalost većina muškaraca smatra kao ženu, a što je nažalost krivi pogled na svijet. Dakle, glavno pitanje, kako bi onda izgledala ta savršena žena? Osim onih mjera koje imaju standardne 90, kako ide, 90, 60, 90, ja mislim, nebitno. Kako bi žena trebala izgledati iznutra? Kako bi trebala izgledati žena koja voli sebe? Žena koja ne ovisi o nikome? Žena koja je puna ljubavi iznutra? I poneprije žena koja je sretna? Prije svega, savršena žena je žena koja prije svega voli sebe. Dakle, što to znači? To znači da savršena žena na razini duše, sada pričamo o razini duše, onoga što se nalazi iznutra, savršena žena razumije da ne može voljeti svog supruga, ne može voljeti svoju djecu, ne može voljeti svoj posao, ne može voljeti svoju budućnost ukoliko ne voli sebe. Šta to znači? Da ukoliko žena ovisi i ukoliko žena traži izvana idola u muškarcu, ukoliko ovisi u njegovoj potvrdi, ukoliko u njemu traži sigurnost u smislu financija, ukoliko u njemu traži ljubav ljudsku, pa onda to povezuje sa instinktom, pa smatra da kad recimo suprug se počinje hladiti prema njoj, kada počinje biti malo hladniji, onda smatra žena koja ne voli sebe, smatra da počinje biti ostavljena. Dakle, osjeća se izgubljena, osjeća se ostavljena, osjeća se napuštena i gubi tu sigurnost koju je osjećala. Sada okrenimo priču i pogledajmo priču sa one strane koje ja vidim. Ukoliko čovjek ne voli sebe, uvijek će sigurnost tražiti u drugome. Ukoliko čovjek ne voli sebe, uvijek će dio energije, dio ljubavi, dio onoga što on osjeća, da je ljubav tražiti izvana. Dakle, savršena žena, po meni, prvo, prije svega, voli sebe, poštuje sebe. Kako bi izgledala savršena žena iznutra sa stajališta prošlosti, sadašnjosti i budućnosti? Vrlo jednostavno. Dakle, žena koja po pravilu ima sve i želi imati sve pod kontrolom, žena koja se jako brzo ljuti, žena koja se jako brzo uvrijedi, žena koja smatra da ukoliko ne napravi nešto dobro, da neće dobiti potvrdu izvana, i žena koja ne zna popustiti u tom smislu, će vjerojatno biti žena koja će biti veliki control freak, koja će željeti konstantnu sigurnost u životu, da li to kroz partnera, da li to kroz posao, da li to kroz dokazivanje sebe. Jer žena njezinu najveću energiju ne bi trebala trošiti na dokazivanje sebe, ne bi trebala trošiti na to da bude nekome broj jedan i ne bi trebala trošiti na strah. Sad dolazimo do one treće karike, dakle kako bi izgledala savršena žena iznutra. Treća stvar kako bi izgledala savršena žena je žena koja zna komunicirati, žena koja se ne boji. Dakle, žena koja je po pravilu vezana za svog idola, žena koja želi svoju budućnost u smislu vječite ljubavi, ona koja gleda previše onih Romeo i Julija filmova i onih koja se klanja svom muškarcu, to je žena koja po pravilu ne zna razgovarati. Jedan savjet ću vam ovdje dati, iako ja rijetko dajem savjet, ali jedan savjet ću vam dati. Nemojte se nikad bojati izgubiti nešto što nije vrijedno. Dakle, ako imate nekakav problem, ako imate neku sumnju, ako imate neki konflikt koji morate možda riješiti, a bojite se da ako kažete nešto da bi mogli nauditi nekome ili da bi mogli izgubiti ljubav svog života, vjerujte mi da je uvijek bolje izgubiti to što prije nego kasnije. Zato što je vrijeme škakljiva stvar. Što bude vrijeme više prolazilo,
to će vašeg nezadovoljstva, agresije, želje za kontrolom biti sve više i više. Naučite se komunicirati bez obzira na to što bi mogli izgubiti. Jer ako nešto vrijedi, to će ostati ili će se vratiti. Ako nešto treba izgubiti, bolje to izgubiti prije nego kasnije. I zadnja stvar, kako bi izgledala savršena žena. Žena, po pravilu, je nosioc nove informacije, po pravilu nosioc novog života. Mi, muškarci, smo po pravilu prenosnici te informacije, ali nosioc glavne informacije, nosioc stvaranja strukture novog čovjeka je žena. Dakle, žena po pravilu, savršena žena, bi bila žena koja razumije da ništa u ovom životu nije okrenuto protiv nje. Dakle, žena koja je jaka, žena koja je savršena iznutra, je žena koja prihvaća situaciju, žena koja sa svojom energijom mijenja budućnost, budućnost naše djece, žena koja prašta i žena koja u svemu vidi viši smisao. I na kraju priče ja ću vam samo reći jednu stvar. Dakle, savršena žena je žena koja voli sebe, žena koja pomaže svom muškarcu da se razvija, jer vjerovali vi meni ili ne, mi smo puno slabiji od vas, žena koja je nježna, koja prašta i žena koja uči nas ostale kako da se odnosimo prema vama, kako da se odnosimo prema našoj budućnosti, prema našoj djeci. U ovom životu svi mi imamo one stvari koje moramo prevazići. Svi imamo iskustva koje moramo proći. Ukoliko ste jedan ili drugi ili želite biti treći tip, to je sasvim ok. Ali ukoliko vam nešto od ovoga smeta da budete sretna, ukoliko ne volite sebe, ukoliko želite imati sve pod kontrolom, ukoliko želite da vas neko glede da vam se divi, znajte da za jedno i drugo izvana, kao po pravilu za sve ostalo, postoji posljedica. Dakle, ukoliko ste jedna od onih koja može kontrolirati svijet, ukoliko ste jedna od onih koja može galamiti, ukoliko ste jedna od onih koja nema nikakvih posljedica, uživajte u vašem životu. Ukoliko ste jedna od onih koja možda ima neki problem u tom smislu, ukoliko ste jedna od onih koja je zaboravila na to što je žena, i poneprije, ukoliko ste jedna od onih koja osjeća da u ovom životu nema većeg bogatstva, da u ovom životu nema veće časti od toga da budete žena i da prenosite informaciju u budućnost, i ukoliko ste shvatili da u ovom životu mi, svi ostali bez vas, ne možemo preživjeti, da u biti nije potrebno da budete agresivne, da budete ljubomorne, da se bojite, da želite imati sve pod kontrolom, jer vi ste ovako onako već na prvom mjestu. Ovdje smo danas da bi vas prihvatili, ovdje smo danas da bi mi muški, nadam se da će koji muški ovo pogledat, konačno počeli u vama vidjeti žene. Samo da bi vas mi vidjeli kao prave žene, prije svega se morate vidjeti i vi. Sretan vam dan žene još jedanput, neka ovaj dan bude svaki dan vaš i neka svaki dan u ovom životu provedete tako da budete savršena žena.